Vedrana Đukić-Bender, muzejska savjetnica u Dubrovačkim muzejima. Evo, radim gotovo 34 godine, još ako se pribroji, 9 mjeseci volontiranja. Prošlo je 34, evo, pri kraju već svoga radnog vijeka. Cijeli život de facto se bavim nekakvim istraživanjima, bavim se prošlošću, bavim se umjetnošću. Zadužena sam za zbirke slikarstva starih majstora, keramike, grafika i variju gdje su instrumenti i setovi. Toliko vas to zanese, toliko se produbi, udubi to stvari u tu prošlost, u naše nasljeđe, tako da možda nije loše, eto, i to je preporuka možda i mladima da se bave tim strukama, jer na taj način možda i zaboravite nekakve ružne stvari koje se oko vas događaju. Negdje se isključite potpuno iz života. A jednako tako to su iščećavajući dokumente, možete razumjeti možda i neke današnje događanja, neka današnja zbivanja, ili pak možete usporediti što je važno. Na koji način su živjeli naši preci, Dubrovčani. Ja se najviše bavim periodom od 16. do sredine 19. stoljeća, pa tu možete puno toga iščitati o načinu života. Evo, sad sam napravila i doktorat iz portreta, iz zbirke kojih ima preko 140. Međutim, nisu to samo portreti, ne piše se samo o slikama, nego ja sam morala proći sve ono što su ti ljudi značili u životu grada. Kako su živjeli, što su radili, na koji način, na koji način su živjeli. Jednako tako kako se država prema njima odnosila i kako je ona djelovala, bilo da je potpomagala znanost, da je educirala ljude, da je nakon školovanja u Dubrovniku brojni su i umjetnici i znanstvenici, tada još mladi ljudi puni želje znanja bili stipendirani i slani u Italiju, manju Francusku, Španjolsku, ali uglavnom u Italiju na daljne edukacije, da bi se vratili u Dubrovnik i da bi tu dalje stvarali i radili. Možda je zanimljivo kad ih gledamo tako pompozno prezentirane bile da su to članovi visokog patricijata dubrovačkog, ovih vladika i plemića dubrovačkih, bilo da se radi o visokom građanskom sloju. Kad ih gledate tako prezentirani, prikazani u stvari na jednom portretu, vidite, obično su u raskošnoj odjeći, sa svojim oznakama, bilo grbom obitelji, bilo natpisom o kome se radi, pa dobijete dojam da je to stvarno vrijeme kada se, osim što se cijenila znanost i umjetnost, ali jednako tako da su vodili računa o vanjskom izgledu, o svojoj odjeći, o raznim događanjima unutar Republike, bilo na privatnim nekakvim gozbama, balovima, bilo na državnim svetkovinama. Ali de facto, iščitavajući dokumente, vidite de facto da je država jako vodila brigu, da nema rastrošnosti, da nema pohlepe, kao što se danas događa. To bi nam bila dobra škola kad bi malo o tome razmišljali. Da nema gramzljivosti. Sve mora biti u mjeri čovjeka, ali jednako tako i treba paziti u što se troši novac i racionalno ga trošiti. Tako da su stalno dobro, to se događalo i u drugim zemljama u okolici, u našem okruženju, gdje su se donosile stalno odluke o zabrani luksuza. Ali nije to bilo slučajno. To je bilo način da se spriječi ne samo državna rastrošnost, nego i rastrošnost pojedinaca. Na način da bi eventualno država eventualno došavši u neku poziciju da treba posuditi novce, da posuđuje od privatnika koji imaju ta sredstva, a ako oni potroše na luksuz, tada neće biti dovoljno novaca.
Jednako se točno određivalo kako mora biti ko odjeven. U svojoj kući ne, ali kad je vani ili kad radi, recimo svi članovi Malog velikog vijeća su morali dolaziti u crnim togama na sjednice. Nisu smjeli dolaziti u dijela, makar se vrlo često tamo oda strana imala i ovdje odjeka, pa recimo oni su obično bili obučeni a la francese, na francuski način, dakle dosta raskošno. Međutim, na poslu su morali biti jednostavno odjevene žene. Jednako tako, kad su izlazile vani, kažem, ovi imućni slojevi, kažem, bilo plemstvo, bilo građanstvo, su morale biti odjevene čedno, bez nakita. Točno se određivalo koji nakit se smije, koji ne smije. Bisari su bili maksimum što se moglo koristiti u. Ali ako imate u testamentima na puno mjesta da su ostavljeni svojim nasljednicima i dijamanti, rubini, znači bilo je i toga raskošnog nakita, skupocjenog nakita. Međutim, u tom slučaju je nije se moglo nositi. Ako je neko nosio tako i bio odjeven na taj način, bile su rigorozne kazne novčane za koje su bili zaduženi providuri. Čak su imali pravo na sred pjace, place, odnosno stradune, zaskočiti osobu koja imala recimo svilanu košulju, koja imala široke rukave i izrezati nožicama i još mu naplati kaznu, ne samo njemu, nego i krojaču koji mu je to sašio i trgovcu koji mu je prodao svilenu takvu raskošnu tkaninu. A ako se to nije izvršilo, Malo vijeće je moralo biti arbitar i oni su plaćali kaznu. A iznad svega, knjez, ako se sve to nije obavilo, knjez je morao biti kažen i on platiti da se to nije sve provelo. U tome svemu, evo, imamo stvarno primjera kad gledamo ovdje i Miha Pracata, toliko poznatoga moreplovca, koji je od maloga pomoćnika palube došao do enormnog bogatstva trgovinom, kupnjom i gradnjom brodova, koji je opet slao svoj imetak nakon smrti poklonio dobrotvorne udruge Republike i dio je dao samoj Republici, a veći dio novaca je koristio u otkup, je napravio zakladu za otkup robova. Naime, Dubrovčani i on sam i njegov Dundo su bili u nekoliko navrata zarobljeni od strane Arapa i onda je Republika uvijek trebala platiti otkupninu kako bi mogla vratiti svoje sugrađane. Dakle, briga je bila velika. Čini mi se da je danas nekako više privatni interes iznad svega. I jedna, već sam spomenula, pohlepa, gramzljivost, tako da jedna i neke površne vrijednosti koje ne šalje se dobra poruka mladima koji dolaze, koji su željni života i koji bi trebali na nekakvim, eto, osnovama nasljeđa graditi nekakve svoje stavove u životu, a ne da im je glamur i brza zarada nekakav cilj i probitak. Danas puno toga se gleda samo površno, gleda se samo vanjski izgled, imanje je bitno, a nije bitno kako je ko došao do njega, kako ga je stekao. Pa nije sve u prošlosti bilo idealno, ni savršeno. Bilo je i takvih pogleda na svijet, ali nekako su ipak ljudi razmišljali jedan o drugome. I gledali su da opće bude iznad privatnoga. Pa evo na kraju i sam natpis iznad ulaza u Veliku vijećnicu Obliti privatorum publica curata nam o tome govore. Dakle, bi trebalo upozorenje i njima za sve koji uđu da misle samo o državnim poslima, a ne o svojim privatnima. Na mladima ostaje sve i trebalo bi im pomoć da stvarno uspiju i da promijene neke stvari. Jer sve su gruba vremena, istina, svugdje. Nije samo u nas to nešto posebno. Međutim, trebalo bi malo i dati više optimizma, više neke poticaja i želje za nekim
prosperitetom kako bi eto svima bilo bolje. Nije važno je li neko ima neko skupo auto, automobil ili ima vilu, mislim sve to ovozemaljsko dobro i to može biti danas sutra da ostane bez svega. Tako da ipak neke vrijednosti čovjek treba ulagati u sebe, treba ulagati u druge i naravno u mlade. To je moja poruka da njima treba pomoć u svakom pogledu.